Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Kliška tvrđava mnoge je puno puta ostavila bez daha, nekada davno u povijesti vojnike i njihove vojskovođe, a danas brojne goste. Prikazivanjem oživljene povijesti, obilazak tvrđave pružit će kako domaćinima, tako i strancima nezaboravan doživljaj, a kliški uskoci koji su udahnuli život povijesnoj baštini toga kraja pobrinut će se i ovoga ljeta da što vjernije prikažu kako se živjelo na području Klisa. O Klisu večeras govorimo u emisiji Osvrta, sa mnom u društvu je načelnik gospodin Jako Vetman. Dobra večer i dobro mi došli. Započeli smo sa kliškim uskocima, sa kliškom tvrđavom. Napokon je došlo u vlasništvo, imate na korištenje klišku tvrđavu, tako da možete s njom i upravljati. Puno se puta govorilo o tome treba li davati takve građevine općinama, gradovima. Solin još uvijek nije dobio svoju salonu, pitanje je hoće li ju dobiti, ali Klis je u tom uspio. Pa je, i to je jedna od najboljih i naših odluka i ugovora koje sam potpisao sa ministrom državne imovine. I mislim da smo time riješili ne samo problem upravljanja Kliške tvrđave, nego i likvidnost i proračun općine Klis za buduće generacije, s obzirom da prihod od ulaznica puni naš proračun. A ovo što ste rekli, dakle, pobornici smo svi, dakle, svi gradonačelnici, načelnici, bar oni s kojima ja komuniciram i kroz Hrvatsku udrugu povijesnih gradova, da se kulturnom baštinom bave isključivo lokalne samouprave. U svo dužno poštovanje prema svima, nema zainteresiranijih strana od lokalne samouprave, nema te institucije koja ima toliki pritisak da bi se, evo, recimo, salona revitalizirala od gradonačelnika Solina. Tako da mislim da u tom smjeru treba donijeti određene zakonske izmjene kako bi se to jednom definiralo na razini cijele Republike Hrvatske, da ne bude sad samo Klis ili, ne znam, Šibenik koji je to još prije nas napravio, nego da budu sve lokalne samouprave. Time ćemo obnovi svoju kulturnu baštinu i taj svoj identitet još više istaknuti. U godini za nama Klis je ostvario odlične turističke rezultate. U gradsku blagajnu od tvrđave uprihodio gotovo 3,5 milijuna kuna. To je doista pozamašna cifra. Pa je, mi smo lani imali rekordan proračun, dakle 30 milijuna kuna izvršenje. Od toga smo 9 milijuna kuna zapravo zaradili. Dakle, to su sredstva koja nisu porezni prihodi ni bilo kakvi drugi prihodi, nego prihod od tvrđave Klis i jedan dio od imovine. Mislim da je to dobra poruka. Ove godine smo planirali u proračunu prihod tvrđave Klis oko 5 milijuna kuna, međutim, s obzirom na evo trenutne rezultate, oni će biti između 6 i 7. Kad znate da smo 2013. imali proračun od 13 milijuna kuna, a danas pola tog proračuna dobijemo od tvrđave Klis, onda vidimo koliko nam vrijedi i koliko ono što su naši stari nama ostavili zapravo danas nas na neki način ispašava, jer bez nje ne bismo mogli isfinancirati puno stvari koje trenutno radimo. Spomenuli ste 2013. godinu, tada je bilo 8000 posjetitelja na tvrđavi, danas je znatno, znatno više. Pa lani je bilo 70000, ove godine očekujemo preko 100000. To je nekakav cilj. Se zapravo dogodilo? Što je privuklo sve te goste? Ili je jednostavno općina učinila svoje promocijom? Ma dobro, mi smo imali niz promotivnih aktivnosti, mi ulažemo godišnje znatna sredstva u promociju, marketing, kao upravitelji tvrđavom Klis. I ono što se dogodilo i što je dobro je snimanje serije Game of Thrones, koje nam je dalo nekakvu popularnost globalnu, ali ima puno lokacija u Republici Hrvatskoj koje nisu to iskoristile. Neki dan baš jedan članak izašao o tome. Mi smo to maksimalno iskoristili, znamo kako se to radi i mislim da je to rezultat zapravo ovog povećanja, iako ja uvijek volim reći da smo mi još uvijek na početku. Dakle, još puno stvari nama nedostaje, moramo još puno stvari napraviti, poboljšati i uslugu, i sigurnost, i posjetitelja, imovine, svega, da bismo napravili tu priču boljom i kvalitetnijom za posjetitelje, ali i za domaće stanovništvo. Krenuli ste od novog vizualnog identiteta zapravo same Kliške tvrđave i pokazalo se kao... Tako je, ma niz stvari, dakle, od vizualnog identiteta, izgradnje Kneževog dvora. Baš sam nedavno, evo, imali smo jednu odličnu izložbu motokluba specijalne policije u Kneževom dvoru i onda se prikazivao film i taj film je snimljen 2012. godine, čini mi se, kako je izgledala tvrđava Klis iz zraka, i onda tek kad vidite taj film, onda vidite što smo mi međuvremenu radili, jer ovako stalno gledate što vam još nedostaje. Tako da mislim da su to nekakva postupna povećanja broja posjetitelja i prihoda dobra, iako nama te brojke skaču, ali ok, ne smijemo samo dozvoliti da taj broj posjetitelja utječe na kvalitetu života stanovnika općine Klis, to ne želim nipošto i zato smo niz stvari ove godine i napravili. Bojite se Dubrovnika, da ne bude slučaj kao u Dubrovniku? Da, pa ne samo Dubrovnika, nego puno
puno gradova, pogotovo povijesnih gradova u Europi ima taj problem i to nije ništa nova. Dakle, od zakrčenja prometa, od onečišćenja, od neodržavanja tih objekata, ima tu dosta stvari. Dobro, ali kako zaustaviti? Kad reći dosta, nama više ne trebaju posjetitelji, zastaćemo na ovome podizanjem cijene ulaznica u tvrđavu? Pa i to je bio jedan mehanizam koji smo napravili lani. Nije se agencijama svidio, ali ja štitim interese općine Klis. To je jedan mehanizam. Dakle, drugi je bolja prometna rješenja. Mi smo trenutno izradi studije prometnog rješenja za sam Klis centar, pogotovo centar Klisa, gdje ćemo definirati i jednosmjerne ulice i parkinge i ovo i ono. Mi smo otkupili jedan dio zemljišta u samu tvrđavu baš za parking. Iznajmili smo jedan veliki parking malo dalje od tvrđave gdje autobusi sad mogu ostaviti, dakle, postoji drop-off point gdje se ostave posjetitelji i onda autobusi idu na taj parking. Tako da to su koraci kojima mi možemo uspješno regulirati taj suživot posjetitelja lokalnog stanovništva. Spomenuli ste malo prije Knežev dvor. Koja je uloga Kliških uskoka kad je riječ o Kneževom dvoru? Pa mi smo Kliškim uskocima zapravo dali mogućnost da upravljaju Kneževim dvorom, odnosno da brinu o njemu. Dakle, tu su hrvatski narodni vladari vladali. Mislim da je to idealna priča kad se spoji s jedne strane lokalna samouprava i s druge strane takva jedna udruga kao što su Kliški uskoci. I često se u tom nekakvom odnosu događa da smo na suprotnim stranama, da udruga misli da mi nešto želimo ili obratno. U ovom konkretnom slučaju Klisu, zahvaljujući dosta komunikacije između mene i predsjednika Damira Žure, našli smo zajednički jezik, vidimo da je to svima u interesu i to funkcionira besprijekorno. Kovačija na Klisu, kako ona funkcionira? Da, uskoci isto rade kovačiju, dakle mislim da je to čak i pri kraju. Ovo ljeto će opet biti dodatna ponuda. Pa rasvjetu, ne znam, radimo na tvrđavi Klis, mi smo povukli europska sredstva za nju. Dakle, to su sve poslovi koje mi kao mala Zapravo, općina... Zapravo, rasvjeta je postojala i do sada, ali nije bila adekvatna. Nije bila adekvatna, bila je i nelegalna i to ne izgleda lijepo, to je bilo interventno u onom trenutku kada je trebala. Ali ovom pričom mi radimo jedno kompletno rješenje za uvijek. Dakle, neće više biti potrebe da neko se time bavi, mi ćemo to napraviti kako treba i to će biti na ponos svih onih koji žive u Klisu i općini Klis. Spominjali ste sigurnost na tvrđavi. Kako tvrđavu učiniti što sigurnijom? Što se radi po tom pitanju? Pa ja sam evo nedavno imenovao baš savjetnicu za sigurnost. Naime, ne samo novac koji se dnevno utrži, nego kompletna imovina na tvrđavi Klis treba biti na neki način zaštićena. Ne možemo dozvoliti da se, s obzirom na toliki broj posjetitelja, da se išta gore dogodi što bi eventualno uništilo našu imovinu. To je naše, mi to čuvamo i želimo na taj način i sačuvati za buduće generacije. S druge strane, imamo i onaj segment sigurnosti posjetitelja. Dakle, svi posjetitelji na tvrđavi Klis su osigurani. Iako postoji još dosta nekakvih mikrolokacija koje su opasne i evo u ovom trenutku se one i saniraju. Dakle, to se radi već godinama. Mi smo sad pri kraju i vjerujem da ćemo tom pričom završiti. Dakle, sigurnost je prije svega. Naime, tamo gdje nije sigurno, čak ljudi ne putuju, tamo gdje je opasno, ne dolaze i mi moramo na to dosta paziti. Kliška tvrđava je zapravo prekrasna građevina. Uživamo u njoj gledajući i slušajući i klape ćemo slušati u nedjelju. Puno je toga što se gore događa, a uskoro će nam biti ljepše to sve pratiti uz jednu ljetnu pozornicu. Je, mi smo aplicirali nedavno, evo, grad Solin je bio zapravo nositelj cijele priče, općina Klis jedan od partnera, ljetnu pozornicu na tvrđavi Klis, ali nije samo stvar ljetne pozornice. Dakle, tim projektom mi rješavamo vegetaciju tvrđave Klis, saniramo je. Obnavljamo topničku vojarnu koja je izgorjela 2017. godine, a isto tako obnavljamo i mali kvartir, to je jedan objekt do Kneževog dvora i između ta dva objekta zapravo će se nalaziti jedna prekrasna pozornica s pogledom na Split i okolicu. Mislim da ljepše pozornice u ovoj našoj okolici, u našoj županiji neće biti, siguran sam u to. Interpretacijski centar je nedavno otvoren, to je još jedna nova atrakcija na Kliškoj tvrđavi. Da, mi smo to radili evo već zadnjih 4-5 godina, s obzirom da nismo imali sredstava, onda smo podijelili u nekoliko faza. Prva faza je išla kao vanjsko uređenje, dakle to je objekt u centru Klisa koji je bio derutan i ruglo. Mi smo ga uredili, zahvaljujući sredstvima i Ministarstva turizma i Splitsko-dalmatinske županije. Nedavno smo otvorili tu drugu fazu, unutarnji dio, dakle radi se o prikazu zapravo Kliške povijesti. To je po uzoru na male provansalske gradiće gdje vi dođete i vidite prekrasne građevine, a nemate pojma zapravo o čemu se tu radi.
I onda smo željeli prikazati što je to Klis, što je to općina Klis, koje su mogućnosti za prvu posjet tvrđave, a onda dalje i za gastroponudu, pa imamo i Stelu Kroatiku, pa imamo i smještajne kapacitete. Dakle, to je jedno mjesto gdje ćemo mi zapravo reklamirati sve one koji se, sve one dionike turizma, i mislim da je to dobra priča. Ali primarno, dakle, dobit će svi posjetitelji one jake, dobre informacije o samom Klisu, njegovoj povijesti i važnosti za hrvatski narod. Kad govorimo o cijelom tom području, nekako se uvijek spominje taj centar Klisa. Planira se urediti i to područje parkinga, sadašnje pošte. Tu će se naći, dakle, suvenirnica. To će dobiti jedne sasvim nove obrise općine. Pa ja sam sad upravo došao od gore, dakle, već je to dobilo. Valja uvijek gledati to fotografije ili nešto prije i poslije, pa onda vidjeti koja je to razlika. Tu je došla i nova cesta, tu je došlo mnogo toga što prije nije bilo. Ali okej, mene isto živci, ja bih volio da to puno ide brže, ali ne može. Te procedure koje valja ispratiti, treba ih ispratiti i okej. Ovo što ste spomenuli, dakle, u suradnji s Hrvatskom poštom mi trenutno gradimo, odnosno uređujemo jedan prostor za poštu. Kad se on izmjeste, mi ulazimo u suvenirnicu. Kažem, volio bih da je to bilo prije, ali evo, radimo koliko možemo. Kad govorimo o suvenirnici, nudit će se tu brojni proizvodi. I sami ste rekli, imate na području općine Klis znatan broj i proizvođača i OPG-ovaca. Međutim, to uvijek može bolje plasmanom na tržište, tako da vjerujem da će se otvaranje ti povećati i broj OPG-ovaca. Apsolutno, pa zato smo išli u cijelu priču. Dakle, jedna je stvar otvara suvenirnicu za 8000 posjetitelja i bila je jedna privatna i nije uspjela. A druga stvar je danas kad je 100. Dakle, na 100.000 posjetitelja vi imate interes tu raditi. Mi to želimo raditi prije svega za svoje stanovnike. Dakle, uz svo dužno poštovanje prema svima, ne zanimaju nas oni suveniri koji nisu proizvedeni tu. Mislim da ćemo pronaći model kako kroz natječaj dati primat OPG-ovima i proizvođačima s područja općine Klis. Klisu definitivno nedostaje jedan hotel. Bilo je govora o njemu, međutim, imali smo i projekt kako treba izgledati i sve sad samo imamo zemljište koje se prodaje. Što se zapravo dogodilo? Je li definitivno propao projekt hotela? Ne, nije propao. Ne, ne. Dakle, mi smo radili idejno rješenje, ono što ste vidjeli, onaj prikaz. To je bilo kako bi to trebalo izgledati. Zašto? Kad vi napravite u svom gradu, u svojoj općini, jednu zgradu koja će tu ostati vječno i uništite taj ambijent, onda niste napravili ništa. Neovisno o tome je li to hotel, stambena zgrada ili bilo šta. Mi smo išli na način prikazati najprije vijećnicima da napravimo jedno idejno rješenje i da vidimo sukladno našem prostornom planu gdje je visina najveća, ne znam, 12 metara, takav će biti hotel, to se može napraviti na toj parceli sukladno koeficijentu izgrađenosti i ostalim koeficijentima i dobili smo onu sliku. Jer mi nismo htjeli graditi hotel, nego samo prodati to zemljište. Međutim, da bismo donijeli odluku, morali smo znati kako će to izgledati. Mi smo išli put medija. Prije 2 dana je raspisan natječaj za prodaju tog zemljišta i onaj koga eventualno kupi morat će se pridržavati onoga što smo mi zadali. Jer raditi prostorno-planski cirkus, to nećemo dozvoliti nikome, ni danas, ni dok budemo gore. Taj hotel se zapravo našao, ako se ne varam, u katalogu investicija Republike Hrvatske. Tako što je, to znači za to? To znači da su sve veleposlanstva u svijetu. Evo, nedavno me zvao naš veleposlanik u Republici Njemačkoj. Sva veleposlanstva su dobila katalog investicija Republike Hrvatske, među njima je i hotel u Klisu i čak zovu, doći će, obilaze, gledaju ovo ono, ali mi volimo to formalno i raspisati natječaj, pa nek se jave i bit ćemo sretni dobiti u hotel. Mislimo da s hotelom ćemo dobiti turističku destinaciju, privatni smještaj je odličan, sve to super, ali bez hotela ne možemo. S druge strane, ista stvar, dakle, kao i za suvenirnicu, kada svojim proizvođačima povrća i svega ostalog osiguramo plasman u jedan takav objekt, onda će to biti pogodak i za njih i za one koji će raditi u hotelu. Iz godine u godinu sve više oni koji se žele okušati u turizmu na području općine Klis, tako sve više imamo kuća s bazenima, vila s bazenima. Pa ima ih i bit će ih još više i sve rade. Evo, po mojim informacijama i što pričam s ljudima, dakle, u 4. mjesec već su svi počeli raditi. Sezona u Klisu nije 1-2 dana, ona sad se proteže na 30 dana. Mislim, nije mi drago kad vidim ove sve napise u medijima. Mi samo govorimo o toj gospodarskoj djelatnosti kao da ona jedina u Hrvatskoj. Brojimo ulaze na granicama, ulaze na autoput, potrošimo ovakvu onakvu i stalno tražimo razlog kako nešto negativno pisati o turizmu. Kome to odgovara, ja ne znam, ali sigurno ne odgovara iznajmljivačima koji funkcioniraju na području naše općine sasvim dobro. Koliko vam pomaže zapravo Tonči Glavina u ministarstvu? Pa, turizma. On je gore i dobili smo znatna sredstva. Pa mislim, naravno da je lakše. Tonči Glavina i ja smo išli prvi put prezentirati interpretacijski centar
i bili smo onako malo izrugani čak u Ministarstvu turizma. Nije bilo stvar projekta, bilo je stvar čiste politike. Drugi put je on bio na tom mjestu ocjenjivanja, je li, i on će pomoći, on nama zaista služi ne samo kao državni tajnik u Ministarstvu turizma, nego i kao, to sam ja rekao, veleposlanik općine Klis u Zagrebu. Vjerujem da s njim možemo zaista dobro napraviti. Osim toga vidim da izlazi mnogim lokalnim samoupravama u susret i da pomaže, evo, i Splitu i cijeloj našoj županiji. Kakve su brojke u turizmu? Ajmo malo pokazati našim gledateljima koliko imate posjetitelja, koji gosti najviše dolaze u općinu Klis, što kaže turistička zajednica, koliko je ona zadovoljna? To bi trebalo pitati turističku zajednicu Slavica Caktaš, ona to najbolje zna. Ja znam da su nama svi podaci preko 60%. Dakle, dolazaka, noćenja, povećanja broja posjetitelja. Evo jedan konkretan podatak. Dakle, mi smo prihod od tvrđave Klis ran imali oko 3,4 milijuna kuna. U prvi pola godine, kako je to manji dio, je li samo 640 tisuća kuna. Ove godine smo sa 640 narasli na 1,5 milijuna u prvi pola godine. I sad očekujemo rezultate dalje. Za srpanj će to opet biti veliki porast. Svaki mjesec je, evo, u travnju, to sam pratio baš, lani 2000 posjetitelja, ove godine 8. Sad to je 4 puta više posjetitelja u jednom mjesecu. Mislim da... Može li Tačina podnijeti za sada? Može, za sada može i kako bude trebalo još više raditi na tome, mi ćemo raditi jer imamo znanja. Kad imate znanja, onda možete tu fluktuaciju posjetitelja koji idu od parkinga, interpretacijski centar, Knežev dvor, pa se vraćaju natrag, definirati. Kad ste to definirali, onda može ići dalje. Također, e-ticketing, sustav tripoda, ulaza, izlaza. Namjeravamo, dakle, implementirati sustav koji će reći, ok, na tvrđavi može u jednom trenutku biti 500 ljudi, ali više od toga ne može. Ako želite ući, sad čekat ćete da neko izađe. Moramo, ovo što sam spomenuo, sigurnost, čuvati svoju imovinu, čuvati svoju baštinu. Koliko nam je danas povezana zapravo cijela Dalmatinska zagora? Vidim da se i Klis, i Dugopolje, Sinj, ali i svi ostali gradovi i općine pokušavaju umrežiti, s obzirom da imamo i turističku zajednicu Imotske krajine. To je također nešto što može pomoći. Da, to je isto bila ideja Ministarstva turizma da se okrupnjuju turističke zajednice. Što se tiče općine Klis... Pa ste kao takvi dobili nagradu, ako se ne varam, nekoliko kao destinacija. Mi smo se udružili kao posebne turističke zajednice, a Imotski se implementira u jednu, a mi to nećemo raditi. Dakle, općina Klis će imati svoju turističku zajednicu i nećemo se udruživati s nikim. Međutim, kao Dalmatinska zagora sa Vrlikom, Vrgorcem, Cetinskom krajinom, Dugopolje, Klis, dobili smo prvu nagradu lani na Danima turizma za ruralnu destinaciju godine. Ako znamo da je to godinama dobivala Istra i zaleđe Istarsko, o kojem se toliko priča, onda je naravno nama ponos. Osim toga, Kliška tvrđava je bila treća u kategoriji kulturnih atrakcija. A tek smo na početku. Što nas tek očekuje, to ćemo tek vidjeti. Kliški uskoci će također ove godine imati puno posla. Započelo je još jedno kliško kulturno ljeto. Očekuje nas pregršt događanja za svakoga ponešto, i one najmlađe, ali i one malo starije. 27. srpnja nas očekuje jedna posebna poslastica, uskočki boj uz mimohod postrojbi, povijesna bitka. Pa je, to je svima atraktivno, lijepo je doći u Klis taj vikend, uskoci to rade dobro. I vjerujem da će biti još bolje. Ovaj vikend imamo i Klape na Klisu, Kliško kulturno ljeto sa svojim događanjima. Pokušavamo, dakle, to složiti radi naših stanovnika, ne radi samo oni koji dolaze. Tako imamo, evo, imali smo i filmsku projekciju u Bročancu, dakle, inače, gospodin Karaman, koji je donio prvi kinoprojektor u Splitu, a o kojem se malo zna, pa imamo, ne znam, na Mezanovcima nedavno, evo, imali smo jednu prekrasnu predstavu za djecu, dakle, dole je bilo puno djece i mjesni odbor je napravio jednu, Fešticu. Jednu fešticu, evo, ovim putem i čestitam tom mjesnom odboru, dakle, radi se o 4-5 momaka koji su to izvrsno skuhali. Tako da sve te priče zapravo nas zbližavaju. Previše smo se udaljili, po mom mišljenju, jedni od drugih, previše smo se zatvorili u svoje kuće, domove. Mislim da kroz Kliško kulturno ljeto i stanovnici općine Klis, koja je ogromna općina, mogu se na neki način svi zajedno vidjeti, družiti i mislim da će to biti dobro. Još nas očekuje nekoliko feštica, nekoliko slavlja i 4. kolovoza za koncert povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, ali već i 16. kolovoza kad općina slavi svoj dan, Dan općine i blagdan zaštitnika Svetoga Roka. A je, dakle, svake godine otprilike ista procedura, 3-4 dana prije, dakle, ove godine 12.8. imamo svečanu sjednicu vijeća, nakon toga 16.8. na Svetog Roka je svečana misa, pučka fešta, gdje nam pomažu i druge udruge od naših lovaca, ne znam, mnogih udruga koje čine tu feštu specifičnom i dobri smo domaćini i volimo da nam svi dođu.
I doće, vjerujem da hoće. Tko neće doći na kulturna događanja, doći na sportska. S obzirom da i oni koji vole uživati u adrenalinu, u biciklističkim stazama, općina Klis puno radi na tome. Imamo i novo uređenu biciklističku stazu kroz Kliško polje. Oni koji vole uživati u tom dijelu definitivno mogu uživati, ali oni koji vole šetati mogu i to. Staza uz potok je idealna. Pa je, i to smo, dakle, u suradnji sa Hrvatskom turističkom zajednicom i županijom, dakle, napravili smo drugu fazu te biciklističke staze, otvorena je prije nekoliko mjeseci. Ljudi su oduševljeni, ja bar što čujem komentare, nema nekakvih negativnih komentara, to je kao da ste došli na Plitvice, a toliko je blizu. I možete voziti bicikl, možete šetati, ovo što ste rekli, planiramo to i nastavljati dalje, međutim, trenutno imamo neke druge prioritete, ove godine mislim da nećemo. Ali ćemo nastaviti i doći ćemo još više prema Klisu. Na desetke kilometara imate biciklistički staz. To u Zagori svakako. Dakle, ali nama je cilj, dakle, napraviti, evo nedavno smo pričali baš sa turističkom zajednicom Dugopolja, da napravimo jednu koncepciju gdje bismo sve te stare bunare povezali. To je ideja već davna, ali mislim da moramo sad krenuti u realizaciju, mislim da je vrijeme za to. Naime, naša Zagora, a 5/6 općine Klis je u zagorskom dijelu općine, je prekrasna. I samo ovo što smo i napravili s tvrđavom, samo te sve posebnosti treba istaknuti, napraviti ih dostupnima, pa vidljivima i marketinški odraditi svoj posao. Ja sam uvjeren da će mnogi prije doći gore nego na mnoga druga mjesta. Jer taj ambijent, taj mir koji pruža Dalmatinska Zagora, mislim da je to nevjerojatno. Vjerujem da su naši gledatelji i tekako dobro čuli za bunare Rajčica. Dakle, jedan od najljepših prirodnih fenomena Kliške Zagore. Međutim, ne znam koliko su ih uspjeli posjetiti. Da. Koliko su oni zapravo dostupni, što se s njima planira? Pa, dakle, eto, ti bunari su bili nedostupni. Mislim, bili su dostupni nekakvim putevima, planinarima su bili dostupni, ali autom ni slučajno niste mogli doći. Mi smo dobili jedan projekt 2 milijuna kuna učinili ih dostupnima i sad smo napravili novi projekt prema Ministarstvu poljoprivrede. Dakle, želimo napraviti nekakav tematski dio, napraviti za sve one posjetitelje koji dođu, koji posjete bunare, da imaju se gdje i odmoriti, okrijepiti i čak nekakve zabavne sadržaje. Tako da mislim da ćemo to uskoro i napraviti kad dobijemo odluku da smo dobili sredstva, vjerujem da će to biti kroz ljeto. Edukativni centar? To je u Korušcama, dakle, isto. Na području naše Zagore radi se o jednoj staroj školi koja je, nažalost, u derutnom stanju. Još je izgorjela za vrijeme požara 2017. godine. Mi smo napravili projekt i tu bismo zapravo napravili edukativni centar, ali ja bih volio da opet bude na temu Dalmatinske Zagore, naime, ili ojkavice, ili neke etno priče, ali da svakako ima taj neki domaći ambijent i da svako onaj koji dođe tu, kao što dolazi u interpretacijski centar u Klis, osjeti što je Zagora. Mlade obitelji počele su dolaziti u općinu Klis. Naravno da nas to itekako veseli. To donosi određene poteškoće po pitanju jaslica, vrtića i tako dalje. Ali o tom ćemo nešto poslije. Što pripremate za mlade obitelji? Kako ih namjeravate privući? Da, mi smo pokrenuli već proceduru unutar općinskog vijeća. Zatim smo napravili jednu anketu, imali jednu prezentaciju i sad idemo dalje. Dakle, uskoro očekuje raspisivanje natječaja za ne dodjelu zemljišta, nego davanje zemljišta u zakup. To je jedna specifična mogućnost financiranja zemlje za mlade obitelji za koje smo svjesni da ne mogu tek tako riješiti svoje stambeno pitanje. I dobijamo dosta pozitivnih reakcija. Svi jedva čekaju da raspišemo natječaj, međutim, imamo još procedura za odraditi. Dakle, na području Zagore imamo već parcele planirane i to nije problem. Na području Klisa želimo jednu veliku parcelu od 20 i nešto tisuća kvadrata dobiti od strane Ministarstva državne imovine. I kad je dobijemo, onda ćemo napraviti tu jedan prekrasan dio za mlade obitelji. Uglavnom radi se o tome da vi zapravo po vrlo, vrlo povoljnim uvjetima možete osigurati sebi zemljište, jedan kroz jedan čisto napraviti tu kuću. A evo i županija ima svoj program, tu je moj dom, tako da kad se spoje te dvije stvari, uvjeren sam da može svak doći do rješavanja stambenog pitanja povoljno, što prije 3 godine je bilo nezamislivo. Od kredita koji su bili preskupi do nemogućnosti uopće pronalaska zemlje. Klis je atraktivan i za sve one koji žele se iseliti iz gužve. Tako da imamo mnogo obitelji. Tako je, ima mnogo obitelji baš iz Splita koje dolaze gore živjeti i ono, mislim da je to dobra i pozitivna priča. Ako se ne varam, 10 je obitelji s 4 i više djece, ali je nešto više obitelji s 3 djece. Tako da i za njih se radi nešto posebno. Općina radi na statusu majke odgojiteljice po uzoru na grad Zagreb.
Je, ne znam odakle vam brojke, mi nismo uspjeli naći te brojke u Državnom zavodu za statistiku, očito vi jeste, ali mislim da ima više obitelji. Dakle, ima, najprije ćemo krenuti sa 5 djece i više i vidjeti uopće kako taj model funkcionira i kako ga implementirati. Mi smo ostavili u proračunu 1 000 000 kuna za tu namjenu ove godine i to je po meni ključna stvar. Dakle, kome mi radimo ceste, kome mi radimo edukativne centre, kome mi uređujemo tvrđavu ako nećemo poticati one koji imaju dosta djece. Nije jednostavno da nas ima veliku obitelj i mislim da ovim potezom možemo dosta pomoći. Mi smo trenutno u pregovorima, odnosno u razgovorima s Ministarstvom financija, Poreznom upravom. Dakle, postoje dva nekakva modela što se tiče samih financija i isplate i svega ostaloga. Tako da kroz 8 mjeseca očekujem da će to biti na stolu vijećnika i ja čisto sumnjam da će iko od njih spustiti ruku kad bude tko je za. Kad govorimo o većem broju djece, naravno da nas to veseli, natalitet, a međutim moramo se dotaknuti i jaslica, naravno vrtića. Nedostaje u svim gradovima, općinama, evo najbliži vam je nekako Solina i dijelite taj dječji vrtić Cvrčak, tako da znate probleme s kojima se susreće. Grad Solin već traži prostore za 9. mjesec dok ne budu završeni 2 nova vrtička centra preko Voda i Rupotina. Što je s Klisom? Da, mi imamo po prvi put, ne znam kad je bilo prošli put, imamo pozitivan prirodan prirast na području općine Klis i to nas veseli. Naravno, jaslice su potreba i to nije ništa nova. Ja sam obećao da ćemo napraviti jaslice u 9. mjesec i onda sam se povukao. Naime, što je, radili smo projekt rekonstrukcije te zgrade i on je ispao 2,5 puta veći nego što smo i planirali. Mi smo planirali do 1 000 000 kuna, ispao je 2 700 000 kuna. Nismo imali ta sredstva, nismo mogli ići u to i onda smo odlučili nećemo. Međutim, zahvaljujući pametnim ljudima oko mene, išli smo u reviziju tog projekta, napravili smo ga puno manjim i evo, mogu ovo ekskluziva zapravo najaviti da kroz 15 dana krećemo u radove, u 9. mjesec Klis će ipak imati jaslice, provest ćemo poseban postupak upisa za svu onu djecu i osigurat ćemo najmlađima dobre uvjete. Što se tiče grada Solina i Cvrčka, ja sam nedavno bio u općini Sračinec, dakle kod Varaždina, oni su napravili taj jedan model vrtića koji nama odgovara. Mislim da je krajnje vrijeme da se Klis odvoji od dječjeg vrtića Cvrčak. Bilo je lijepo dok je trajalo, ali više nema smisla, mi te troškove nećemo prihvaćati. Jednostavno idemo svojim putem, mislim da imamo dovoljno snage, znanja, volje i financija da to sami izguramo. Spominjali ste i besplatni vrtić za sve, je li se sad ne, besplatni, taj... ne znam kad sam to spominjao, ali ne besplatno, ali smanjivanje cijene da. Mm-hmm. Dakle, koliko bi vama bilo prihvatljivo? U tome je problem. Dakle, mi smo unutar dječjeg vrtića Cvrčak sad. I ono što je problem tu je financiranje roditeljima koji imaju 2 djece. Dakle, vi nemate nikakav popust na 2. dijete i mislim da to nije dobro. Zato smo mi htjeli toj djeci smanjiti, odnosno roditeljima umanjiti tu cifru i to nije problem, to se jednom odlukom riješi. Međutim, besplatno neće ići. Znači, ne možemo mi davati i status majke odgajateljice i promet i ovo i ono, i ne, to neće ići. Dobro. Stipendije, radne bilježnice, radite i za školarce, naravno, neke prigodne stvari. Tako da ove godine ministarstvo, odnosno država, financira udžbenike, a vi ćete radne bilježnice, ostale materijale. Pa je, mislim da je to u redu, iako možda bi trebalo napraviti nekakav dohodovni cenzus pa ići po njemu, ali dok to ne napravimo, davat ćemo svima i te radne bilježnice nas koštaju 200 000 kuna, kao i bonovi za nezaposlene, za umirovljenike s manjim primanjima, nemamo problem s tim. Dakle, potrošit ćemo ta sredstva svejedno. Nije politika općine Klis samo radi komunalna pitanja. Ja znam da je ljudima najvažnije dobiti cestu, javnu rasvjetu i to, ali postoji puno drugih segmenata koje mi moramo unapređivati. I iz tog razloga te socijalne mjere mislim da su dobre, samo ih treba napraviti na pošten, transparentan način i mislim da će na to svima odgovarati. Stipendiranje učenika i dalje uvijek ostaje. To ide i svih studenata koji upišu redovno studij. Mi smo čak njima dali da obrade taj pravilnik kroz savjet mladih, kroz svoje udruženje. Tako da mislim da će to biti u budućnosti. Hoćemo li povećavati iznos stipendija, ovisi isključivo o porastu prihoda općine Klis. Spominjali ste malo prije promet, potpisan je novi ugovor s prometom. Koliko ste zadovoljni tom uslugom? Nismo uopće zadovoljni. Mi ne možemo biti zadovoljni, nismo prihvatili taj prvi prijedlog ugovora, jer smatramo da je on prije svega ucjenjivački, a mi na to ne pristajemo. I drugo, da je neodgovorno od nas donijeti tu odluku. Ja svačam kolege iz Dugog Rata, na primjer, koji nisu ga potpisali, mi ga isto nismo htjeli potpisati. Međutim,
S druge strane, gdje je i naša odgovornost kao suvlasnika prometa, ako nešto treba izvući iz nezgodne situacije, onda moramo se im malo tu staviti. I zato smo ga u razgovoru s novim direktorom, gospodinom Delićem, potpisali s tim da smo dobili jednu veliku stvar. Naime, naša Zagora od 1997. nije bila u zonskom sustavu. Što znači da neko iz Brštanova, iz Konjskog, ide u Split, kupi kartu do Solinske, onda kupi kartu do Splita 3 da bi otišao u bolnicu, pa kupi kartu do Solinske, pa kupi kartu do Konjskog. I to je bilo neprihvatljivo. Novom odlukom prometa naša cijela Zagora ušla u treću zonu. Ja sam zahvalan na tome, ali sam isto tako uvjeren da ima još puno prostora za poboljšanja. Mi očekujemo da će promet Split u suradnji sa općinama Muć i Dugopolje riješiti terminale za autobuse, jer općina Klis neće plaćati na ovakav način dugo. Dakle, da nama se saobračunava po kilometru svih autobusa koji prođu kroz općinu Klis. Dobro, ali je vas možda strah kad se uvede tiketing da će ta cijena biti znatno veća nego sada? Ne, po kalkulacijama prometa nama će biti znatno manja. Dakle, evo, mi smo imali oko 300.000 kuna godišnje subvencije prometu plaćali. A sad je to 1.700.000. Znate koje je to povećanje? I koji je to udar na naš proračun? Pa nije jednostavno to potpisati. I nije jednostavno to prihvatiti. Možemo mi svi prihvat potpisati, ok, ko će to platiti? Da nema tvrđave Klis i da ne ostvarujemo te prihode kroz imovinu i tvrđavu, mi ne bismo to mogli niti potpisati, jer ne bismo tu odgovornost preuzeli na sebe. Ali ovako smo mogli. Međutim, kažem, očekujem te terminale i da se smanji i kroz tiketing i kroz terminale taj broj kilometara udjela općine Klis. Jer trenutno mi plaćamo, dakle, autobuse koji, ne znam, idu za Drniš, za Sutinu, za Neorić, sve plaćamo ono što prolazi kroz općinu Klis, koja je ogromna. E, to nije pošteno. Ako nema unutra naših putnika, mi to plaćati nećemo. Poštovani gledatelji, kratko ćemo predahnuti uz reklamni blok. Ostanite u drugom dijelu emisije U našem društvu. Budite i ove godine dio turističko-ribolovnog spektakla Tuna Fever Rogoznica. Dođite, navijajte, guštajte u degustacijama i vrhunskim besplatnim koncertima na Rogozničkoj rivi. Ivan Zak, Ivana Orlić, Disco Magic Band i spektakularno zatvaranje uz Maju Šuput i veliki vatromet. Ako ste ljubitelj adrenalina, prijavite vi svoju ekipu i okušajte se u lovu na veliku ribu. Čeka vas bogati nagradni fond te glavna nagrada od 25.000 kuna i put na svjetsko prvenstvo. Tuna Fever Rogoznica od 31.7. do 4.8. Prijave informacije na www.bgfc.hr. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti.
Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Osvrt. Mi dalje govorimo o općini Klis, sa mnom u društvu je načelnik Jako Vetma. Načelniče, projekt Zaželi, uspješan projekt, mnogi gradovi i općine su ga proveli. Kod vas 5 milijuna kuna, 31 žena, točnije ne samo za općinu Klis, nego za nekoliko vaših susjednih općina. Kako se projekt pokazao? Pa meni se pokazao idealnim, iz čistog razloga što nema nikakvog problema. I zahvalan sam i našem inkubatoru i udruzi Mi iz Splita i svim djelatnicima koji tu rade, svim ženama koje su zaposlene, svim korisnicima koji su korektni i niti jedna negativna informacija nije došla. Znam da su druge lokalne samouprave se žalile, uvijek ima nekakvih problema, što je normalno, dakle to je ogroman projekt, ali evo, mi imamo samo pozitivna iskustva i čestitke ministru koji se sjetio ovog projekta, jer mislim da dugotrajno nezaposleni pomažu socijalno potrebitima i to je odlična stvar. Odlična kombinacija, nadamo se da će takvih projekata biti čovjek i više u budućnosti. Pa evo sad se, raspisuju baš mnogi natječaji iz Europskog socijalnog fonda. Dakle, tu se radi o tom dijelu i vjerujem da će toga biti sve više, a mi ćemo se na svaki javiti. Koliko ste zadovoljni Kliškim inkubatorom? Poduzetnički inkubator Klis je prvi inkubator u našoj županiji. Tonči, kojeg smo spominjali, je bio prvi direktor. Danas je Mila Mihovilović direktorica i prezadovoljan. Dakle, bilo ga je teško dignuti. Znate, uvijek nešto teško krenuti iz početka. Međutim, Mila je to stavila pod jedan model upravljanja koji mene toliko oslobađa i koji zapravo vodi puno projekata. I onda ako imate takve suradnike, nije nikakav problem. Oni nama i rade i provode projekte i samo izvještavaju kroz tjedna izvješća i to je super stvar. Mislim da je to pogodak općine Klis što smo osnovali takvu jednu općinsku tvrtku. Koliko oni pomažu zapravo samim poduzetnicima? Koliko poduzetnici mogu naći oslonac u njima? Oni stalno imaju, dakle, savjetovanja poduzetnika, edukacije razne i prijave poduzetnika na natječaje. Dosta se puta događa da inkubator ispuni sve aplikacije. Ono što je osnova inkubatora, zašto se zove inkubator, je da firme, startupovi koji se tek osnivaju, da dođu tu, da imaju svoju radnu jedinicu, imaju sve uvjete besplatno za funkcionirat, što je odlična stvar, ali i kroz ove natječaje oni pomažu mnogima. Imamo čak i statistiku, oni dakle daju izvješća često i mislim da svi oni koji su bili tamo imaju samo pozitivna iskustva, bar te informacije dolaze do mene. Mnoštvo projekata se radi u općini Klis. Dijelom smo spominjali u prvom dijelu emisije što se sve radi na samoj tvrđavi Klis. Međutim, radi se i u Zagori. Na području Zagore puno se toga radi, puno nerazvrstanih cesta. Nije to sve lako održavati. Nije. Nama je zapravo najveći problem u Zagori taj dio vezan za ceste i za javnu rasvjetu. To je nepregledno područje, 8 naselja. Gdje god odlučili da ćete graditi cestu, gdje god odlučili da ćete staviti javnu rasvjetu, pogriješit ćete jer neko drugi će prigovarati, to je tako, ali to je takav posao i sve ok. Međutim, nama bi trebala znatna sredstva za urediti. Mi većinu sredstava godišnjih koji ulažemo u ceste, ulažemo na području Zagore, većinu sredstava koji ulažemo u rasvjetu, ulažemo na području Zagore. A razlog je vrlo jednostavan. Ono što nismo spomenuli vezano za Klis je, u 8. mjesec očekujemo raspisivanje javne nabave vezano za izgradnju kanalizacije u Klisu. Izgradnjom kanalizacije sve ulice će biti uređene. I nema smisla, zaista nema smisla tamo gdje će se graditi kanalizacija, raditi ceste. Zato mi ulažemo na područje Zagore i mislim da je to dobra odluka. Marko Galić, moj zamjenik, vodi taj dio i iz godine u godinu je sve bolje. Kaže, ne možemo stići svugdje jer ima toliko toga za napraviti, ali malo pomalo riješimo mi sve. Što će tunel donijeti samoj općini Klis? Donijet će Zagorje puno. Dakle, baš tom dijelu koji je toliko zapostavljen, nepravedno uništen u 20. stoljeću, iseljen. I sad kad su se ljudi počeli polako vraćati, učinit će im to njihovo mjesto dostupnim i bližim gradu Splitu, gradu Kaštela. I mislim da će taj dio procvjetati. Imali smo dobar primjer poveznice Makarskog primorja i Zagvozda, Imotske krajine, kroz tunel Sveti Ilija, kroz Biokovo. Mislim da će ovdje biti još veći efekt s obzirom na veći broj stanovnika i ja jedva čekam da to krene. Evo, župan kaže da će, činim se, krajem mandata krenuti sami radovi. Mi se veselimo tome i siguran sam da je svi stanovnici i Vučevice i Korušaca i svega. Osim toga, da samo napomenem, imamo jedan drugi tunel koji bi bio izvanredan kad bi se napravio. Bilo tunel, bilo usjek. Radi se o tunelu Kočinje Brdo. Mi smo kao općina poslali županiji prijedlog da se uvrsti u županijski prostorni plan i da pronađemo sutra model financiranja. Ja znam da danas svi traže tunele. Imamo dosta zahtjeva,
Ali ovaj dio bi bio iznimno bitan jer bismo time doveli mogućnost da Zagora dobije sutra i kanalizaciju, bolju infrastrukturu, što će recimo Vučevica dobiti kroz tunel Kozjak. Dakle, Vučevica trenutno jedino naselje općine Klis koje nema vodu. Ovim će se učiniti dostupnim, a Hrvatske vode su već napravile projekt za Vučevicu. Kad će u rekonstrukciju Kliški tunel? To se svi pitaju. Ja se ozbiljno pitam kad će u rekonstrukciju cijela stara Kliška cesta, jer nevjerojatno mi je da ceste koje imaju toliko manje vozila imaju prioritet pred starom Kliškom cestom. I to sam rekao ravnatelju ŽUC-a, gospodinu Petru Škoriću. I istina je da je ŽUC krenuo već u izradu projektne dokumentacije za staru Klišku cestu. Za tunel je bila davna priča već da će se rekonstruirati, međutim, to rješenje koje se tad nudilo nije bilo adekvatno. Dakle, nešto sad malo sanirati nije dobro, a investicija za dobro ga sanira, s obzirom da se radi o velikim vodama koje se spuštaju sa same tvrđave kroz tunel, onda je to veći zahvat i ja očekujem da ćemo to brzo riješiti. Ali to je sve na Županijskoj upravi za ceste. Ja im moram ovim putem zahvaliti. Dakle, postoji puno projekata kod koji su nam oni izašli u susret i sam ulaz u centar Klisa su oni napravili. Ali stara Kliška cesta ne radi nas, nego stanovnika iz Solina. Evo, ono ide do policijske postaje, do širine, u Solinu, pa gore do Dugopolja. Kad se zatvori brza cesta, nemoguće je proći starom Kliškom cestom. Tako da mislim da bi to trebalo biti jedan od prioriteta. Vjerujem da će Županija to tako i gledati. I raditi. Ajmo se nakratko dotaknuti Bročanca, Prugova, Korušaca. Dakle, u svakom tom mjestu će se nešto raditi, graditi. U Bročancu, dječje i sportsko igralište. To je već napravljeno. Dobro. To smo već napravili. Radi se sad jedno malo za manje i moramo još malo urediti, ali ovo već se napravilo. Evo, sad je bila ljetna malo nogometna liga i to je super doći gore i vidjeti da je iz nečeg što je bilo dosta u lošem stanju, sad nešto bolje. U Bročancu isto ima dosta ulica za asfaltirati, radili smo vodu. Ta komunalna pitanja su osnovna stvar u Bročancu i vjerujem da ćemo to iz godine u godinu sve bolje raditi. I u Prugovu će doći do sanacije izgradnje dječjeg igrališta, odnosno nogometnog igrališta. Da, nogometno NK Prugovo, dakle to prijavljujemo na Brownfield unutar Splitske aglomeracije. Vrijednost projekta mislim da će biti negdje oko 5 milijuna kuna na kraju. Uredit ćemo sanirati taj stadion, NK Prugovo postoje, nedavno smo imali baš u Prugovu sastanak, uvjeren sam da će to biti dobro. Ono što je možda još bitnije u Prugovu, za naglasiti da smo tražili od Hrvatskih cesta da nam na neki način suradnju, da napravimo idejno rješenje uređenja ceste kroz Prugovo. Naime, radi se o cesti koja nije prihvatljiva ni za najmlađe, ni za one starije, radi se o cesti gdje se događaju mnoge nesreće. Mislim da tome treba stati na kraj. Svi su zato, dakle, cijelo naselje Prugovo je zato i evo, zahvaljujem njima i Framiru koji je isto odlučio pokloniti jedan dio zemlje da se to uredi. Mi ćemo napraviti jedno rješenje, krajem godine idemo u lobiranje za odluku Hrvatskih cesta da se tu napokon počne graditi. A inače, Hrvatske ceste, sad rade jednu investiciju u Kliskosi, dakle, izgradnjom brze ceste ostaje ocijepljen jedan dio poljoprivrednih parcela, 1.400.000 kuna čini mi se da ulažu sa trenutno gore. Spomenuli ste malo prije nogometni klub Prugovo. Moramo se dotaknuti i vašeg stadiona. Novi su reflektori na stadionu. To je bila posebna atrakcija. Bilo je u 11. mjesec. Lani smo zapravo prvu utakmicu protiv Junaka i Sinja imali pod reflektorima. Mislim, to je dobra priča. Tu treba zahvaliti prije svega upravi nogometnog kluba Uskok. Mi smo samo svoje isplatili, a oni su odradili tu cijelu proceduru i svima onima koji su stali uz njih. Dakle, nije to bilo jednostavno, financijski bilo zahtjevno, ali imaju oni sponzore, taj Uskok zapravo voli svako, onda voli pomoć. I u Konjskom se puno toga radi, kabele, rasvjeta, ceste, ima tu svega. A to je u svakom naselju. Dakle, opet govorim, kad gledate iz perspektive ljudi, trebalo bi još više. Ja sam svjestan toga. A kad gledate iz pozicije općine i dostupnih sredstava, i to je puno. I sad moramo naći još više sredstava. Mi inače prvu polovicu mandata uvijek radimo velike projekte, radimo projektnu dokumentaciju, apliciramo, provodimo i tako. A drugu polovicu mandata se više bavimo manjim komunalnim stvarima. Jer ne možemo jedno i drugo istovremeno, nemamo dovoljno ni ljudski ni financijski kapacitet. Sad u drugoj polovici mandata očekujem da će ti radovi biti još intenzivniji. Sad ispada da ću vas opet pohvaliti, ali evo, Klis doista osluškuje potrebe svojih sugrađana. Znam da je građanima izuzetno važna mrtvačnica, posebice mrtvačnica u Klisu koja je evo nedavno na uskrsni ponedjeljak čini mi se otvorena. A to su ljudi čekali dugo. To bi bila priča kad ćete napraviti mrtvačnicu i napokon smo je napravili.
Ja sam ponosan na to, drago mi je da smo taj problem riješili, ali osim mrtvačnice mi smo napravili parking i novi 100 grobnica. To groblje na specifičnom mjestu, možda da je bilo odlučivati prije 20 godina, 30 godina, možda bi ga trebalo izmjestiti jer jako je nedostupno, nezgodno je za ući. Međutim, mislim da smo ovim problemom, ovim projektom riješili jedan veliki problem. E sad, imamo mi još, dakle, osim Klisa, 8 naselja. Mi smo trenutno u postupku kupovine zemljišta u Brštanovu za mrtvačnicu i nadogradnju groblja i to namjeravamo napraviti u svih 8 naselja u Zagore. Očekujemo od mjesnih odbora da oni daju svoje prijedloge, mi ćemo to otkupiti i ići u izradu projekta i izgradnje mrtvačnice. Za Dugobabe je recimo gotova dozvola, tamo će se ove godine početi graditi mrtvačnica. Ja bih više isto volio da se radi više vrtića, da se radi više tih stvari za mlade. Ali ovo su potrebe. Ali ovo su potrebe stanovnika i ja, ovo što kažete o sluškoj njihove potrebe. Ja sam nedavno igrao tu u Bročancu na to novom igralištu i onda ostane naravno popit piće nakon toga. Volim pričati s ljudima, ne bojim ih se i ono što oni kažu, puno bolje znaju ljudi iz, ne znam, Niskoga što treba u Niskome, nego će ja isklica sa znaš što treba u Niskom. Tako da mislim da svi skupa moramo malo više komunicirati i bit će to dobro. Moramo se dotaknuti izbora za vijeća mjesnih odbora. HDZ je apsolutni pobjednik tih izbora. To je bilo prvi put u povijesti da je Hrvatska demokratska zajednica izašla u svim mjesnim odborima. Je. I dobili smo 12 od 14 mjesnih odbora. Mislim, kad kažete ono vladat, nije to vladanje, predsjednici novih mjesnih odbora već negoduju. Ja sam naime želio da vijećnici koji su izabrani u općinsko vijeće budu i predsjednici mjesnih odbora. Tako da ne bude disbalans odluka između jednih i drugih. Ne može mi predsjednik mjesnog odbora doći s jednom idejom, a vijećnik iz istog mjesnog odbora s drugom. Pa smo onda to spojili. S obzirom da smo imali kvalitetne liste, mnogi se nisu uopće prijavili. Dakle, mi smo imali, čini mi se, 8 mjesnih odbora koje smo ono sami bili tu, dok je recimo na prošlim izborima bilo svugdje konkurencije svega. Mi možemo još puno bolje, stvarno možemo puno bolje, ali je ovo rezultat našeg rada. I onda se vidi tko je tko. Znači, svi mi možemo pričati da smo pametni, lijepni, zgodni, da mi sve znamo, međutim, dan izbora je taj dan kad vidiš koliko vrijediš. I mislim da smo ovim pokazali da oni ljudi koji sjede u općinskom vijeću, na čelu s Josipom Didovićem, koji inače imao konkurenciju i osvojio 5 od 5 vijećnika, da su pokazali koliko vrijede i to je pozitivna stvar. 75% dobiti, to je super. Spomenuli ste općinsko vijeće, kako ono funkcionira, koliko ste zadovoljni funkcioniranjem, suradnjom, odlukama? Pa ja previše... Ja komuniciram s predsjednikom općinskog vijeća, on više komunicira s vijećnicima i to tako ide, to je tako normalno. Meni je jako ugodno doći na vijeće, što nije bilo prije 5-6 godina. Ne treba nam dobro, tada su bili izvanredni izbori u nekoliko navrata, bilo je svega, svi su upućeni, što se zapravo događalo u toj općini, sad se malo i stabilizirala situacija. Malo smo više iskomunicirali, dakle mi prije svake sjednice imamo međustranačko vijeće, gdje pojasnimo jednom, pa onda klub vijećnika, pa onda imamo vijeće. I 3 puta mi protresemo sve teme. I bude slučajeva, kad vi predložite neku odluku, shvatite da je kriva, da nije dobra. Povučete, izmijenite, dogovorite. Nemam uopće problem s tim. Dakle, HDZ ima 9 od 13 vijećnika. Uopće nemam problem s niti jednim prijedlogom oporbe. Prihvatit ću svaki koji je u interesu naših stanovnika i nemam apsolutno ni jedan problem s tim. Koliko je oporba aktivna? Aktivni su. Samo što je, naša oporba je kvalitetna. I oni su dugo vijećnici i znaju koje su odluke dobre, koje nisu dobre, kako se nešto radi. Nema populizma. Dakle, ako nešto treba raditi, onda se najprije zna na koji način to ide. Taj populizam nekakvog prozivanja, radi prozivanja, to meni se ne sviđa i ja reagiram na svaku tu. Mi imamo preko 80% jednoglasnih odluka. I meni nije jasno, i nama se to ne događa, ali nije mi jasno kada neke odluke koje su stvarno dobre za sve naše stanovnike, kad neko neće prihvati samo zato što ja ili neko drugi njih predloži. Mi kao HDZ u općini Klis tako ne funkcioniramo, očekujem tako i od oporbe i tu smo se nekako usuglasili i mislim da to samo ide naprijed. Imamo različite stavove, imamo različita mišljenja, ali poštujemo jedne druge. Tako i treba biti. Idemo još do vatrogasaca. Naime, vatrogastvo je zapravo okosnica civilne zaštite. Svjesni smo bili i prošle ili pretprošle godine koliko su nam vatrogasci zbilja važni, koliko je ta oprema važna da je i u redu i da imamo dovoljan broj i vatrogasaca i sezonskih vatrogasaca i vatrogasnih vozila. Što je sa vašim komunalnim vatrogasnim vozilima? Dakle, mi smo ove godine nabavili i komunalno vozilo i vatrogasno vozilo. Komunalno vozilo je nabavilo komunalno poduzeće, radi se o vozilu multifunkcionalnom koje može biti i
služiti za košenje trave i za posipanje u slučaju nevremena, snijega, ovoga, onoga. Ima svoju malu kao cisternu, ono, zaista je multipraktično. I točno je, ono, malo je za naše ulice koje su ono sitne i mislim da će nam stvarno dobro doći. Djelatnici su oduševljeni, ja mislim da je isto dobro. A s druge strane, ja sam nedavno postao predsjednik DVD-a Klis. Dakle, mi imamo DVD koji treba malo bolje organizirati i imamo trenutno 22 vatrogasca, 9 sezonaca, opreme smo kupili za sve vatrogasce, nabavili smo polovno rabljeno vozilo koje je prešlo tek 20.000 km iz Slovenije. Navalno vozilo, opremili smo i popravili smo sve, baš smo prije ove emisije imali skupštinu, donijeli smo još neke odluke, tako da ponosan sam zaista na sve te vatrogasce, igramo čak i na Kliškoj lizi mali nogomet. Mislim da su oni odlični momci, pristojni, dobri, vrijedni i na kraju krajeva oni čuvaju našu imovinu. Spominjali smo sigurnost tvrđave Klis, oni su sigurnost i moje kuće, i naših kuća, i naših polja i mislim da ih treba čuvati. Spominjali smo naravno tijekom emisije i čistoću općine, koliko je zapravo važno sve većim brojem i stanovnika, ali i većim brojem posjetitelja da nam je općina i čista. Kako funkcionira odvojeno prikupljanje otpada u vašoj općini? Ne baš dobro. Mi imamo zelene otoke, imamo ugovor sa čistoćom, čistoća nama to sve radi, ali mislim da može puno bolje. Mislim da ćemo u budućnosti morati što prije riješiti ovaj sustav kanti. Također, reciklažno dvorište, to radimo zajedno s općinom Dugopolje. Ali za taj sad otpad, imate mobilno reciklažno dvorište? Imamo mobilno, to smo nabavili, ali želim da naši stanovnici imaju mogućnosti običnog reciklažnog dvorišta. Samo smo uspjeli to dogovoriti s općinom Dugopolje, nismo stavljali u svoj prostorni plan. I zahvalna sam evo i načelniku Perici Bosančiću na tome i mislim da moramo malo više staviti naglasak na čistoću koliko sam otpad, zbrinjavanje otpada, način zbrinjavanja. Svi mi čekamo Lečevicu, nadamo se da će ona biti što prije, a kad bude onda će i dosta tih problema biti riješeno, ali evo, mi kao općina moramo tu dati puno više obola. Spomenuli smo 16. kolovoza, dakle, općina slavi svoj dan, blagdan zaštitnika Svetoga Roka. Na što ste posebno ponosni u ovih godinu dana? A što je moglo biti bolje? Znate šta, kad gledate, ja nisam taj koji, ja ću reći što sam napravio i ponosan sam na to što se napravi, ali više sam nezadovoljan jer znam da smo mogli još više, znam da nas se kočilo u nekim trenucima, znam da su nas pritiskali iz nekih totalno čudnih razloga da nešto ne radimo, tako da nije, puno je tu stvari nabrojano, ali ja bih volio da smo i napravili još više. Ono na što sam ponosan je što smo smirili strasti u općini Klis, što sad komuniciramo normalnije, što ne znam, i to s oporbom, i s udrugama, i sa tim mnogo ljudi, mi imamo tu nekakvu unutarnju snagu i onda kad vi predstavljate takvu općinu, onda imate snagu za put van. Ja nikad nisam stavio ničije interese nigdje iznad stanovnika općine Klis. I sigurno to, i ponosan sam na to. I nije mi problem što o meni neko ima loše mišljenje jer ja branim interese općine Klis i stanovnika općine Klis. I to mi daje neku snagu. Upravo taj naš nekakav razgovor i nekakve završetak svih podjela koje su postojale u općini Klis, mislim da je to najveći doseg. A što se tiče projekata, to je tvrđava Klis jer je to dugoročno. To će osigurati svakom načelniku općine Klis da ne mora ovisiti o 100.000 kuna hoće mu neko dati, nego će sam donositi odluke. I to je nešto što nije samo za ovaj mandat, niti idući, nego za idući 5 mandata. To i na ovu imovinu, dakle, imovina koju je zaslugom najviše Josipa Didovića, danas mi imamo kao općina 120 milijuna kuna imovine koja je u bilanci. Dakle, to je nešto što mi možemo baštiniti još 10 mandata i ne trebamo žuriti nigdje. Dakle, mi ćemo te sve projekte napraviti. Ima projekata, recimo, i koje smo krenuli pa smo se vratili. Naprimjer, kampus. Dakle, mi smo kao općina dali sveučilištu u Splitu zemljište na 10 godina da napravi kampus. Mislim da od toga neće biti ništa, ali okej. Okay. Mislim, ne možete vi sve planirati za idući 10 godina da znate da ćete to napraviti. Nešto neće. Ali onda treba ljudima reći, okej, okay, nećemo, kao što smo rekli s jaslicama, pa smo sad opet uspjeli riješiti problem. Tako da taj odnos među ljudima unutar općine Klis mi je iznimno bitan i ponosan sam na njega, a ovo van nije moj interes jer ja nisam za to biran. Pratit ćemo vas i dalje što se projekata tiče. Hvala vam lijepa na vremenu. Hvala i pozdrav svim stanovnicima. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Osvrt. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav i laku noć.